Moda. Kozmetika. Trendovi. Zdravlje. Lifestyle. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. Pozdrav svima, ja sam Žak. Uljepšajte svoj svijet. Posjetite svjetljepote.hr. U našoj smo vas prošloj emisiji upoznali s NUPO proizvodima i njihovim konceptom, sustavom kockica u prehrani. Sjetimo se, na zanimljivoj je promociji glumica Ana Begić-Tahiri, zaštitno lice NUPO proizvoda za Hrvatsku, znatiželjnike koji su posjetili jedan zagrebački shopping centar, upoznavala s filozofijom i učinkovitošću NUPO proizvoda za mršavljenje. Danas ćemo za vas doznati kako je trenutno jedna od najpopularnijih plesnih zvijezda Hrvatske pronašla svoju NUPO priču. Ana će naime ispred kamera Lifestyle TV-a otkriti tajnu svoje vitke linije i dobrog izgleda. Anina borba s kilogramima ima svoju povijest. Naravno, pokušaja najrazličitijih dijeta bilo je bezbroj. Dijete kao dijete. Prvo ono, pročitaš nešto, pa imaš onako, shvatiš da li bi mogao ići na nju ili ne bi mogao ići na nju. No međutim, meni... Eto, to sve nekako bilo dosadilo i nije trajalo dulje od mjesec, dva. Ono, u periodu sam skidala ono višak kila nakon poroda, ono sa 3-4 dijete koje bi tako pronalazila u novinama. I mislim, to je odlazilo, samo znam da to ne bi bio trajni proces jer se nisam naučila. Nije me naučilo apsolutno ništa. Znači, nije me naučilo konzumirati 6 obroka na dan, ubrzavati metabolizam, redovito voditi prehranu. Ono, znači, sve što je zdravo, mislim, zdrava dijeta, nazovimo ju tako. Znači, nisam bila pobornik zdravih dijeta. Provođenje NUPO dijete je jednostavno i zahtjeva 6-dnevnih punovrijednih laganih obroka u pravilnim vremenskim razmacima, što omogućuje učinkovitu regulaciju osjećaja gladi, a istodobno osigurava sve hranjive tvari te vitamine i minerale koji su tijelu potrebni. NUPO proizvodi u početnom stadiju dijete postao zapravo jedini izvor prehrane u vrlo niskoj energetskoj dijeti, što im je još jedna iznimno važna prednost. Zaključili smo kako Ani zapravo i nije bilo teško odlučiti se za NUPO proizvode, kao i pridržavati se osnovnih pravila ovog zdravog načina prehrane s kojim je započela prije 3 mjeseca. Moj program je, znači, 6 NUPO obroka koji iznosi 700 kalorija sve ukupno. Dan počinjem sa šejkom čokolade, znači on ide u 8 sati ujutro i on opet ide u 11 sati. Znači, uzmem si jednu vrećicu sa šejkerom, jedan popijem ujutro kad se dignem, jedan ide sa mnom jer mene cijeli dan nema doma. U jedan ide juha. Ja najviše volim ovu povrće juha, ali volim i ovu spice chicken thai, znači kombiniram jednu ili drugu, znači ta ide oko jedan. Oko tri ide moja najdrža NUPO karamela, 3-4, tako tu je 3-4. Onda u pet opet ide juha ili povrće ili spice chicken thai. U 9 sati ide opet shake i s tim završava i počinje dan opet iz početka. Svaki drugi dan uzimam ovaj jedan između bilo kojeg obroka kad dođem u napast, a ne dolazim baš često. Prednosti NUPO proizvoda doista su brojne. Radi se naime o prvom potpunom nadomjestku prehrani koji se koristi kao jedini izvor hrane u vrlo niskoj energetskoj dijeti kojom se unose svi potrebni nutrijenti i koji se temelji na brojnim znanstvenim i kliničkim istraživanjima. Ovaj način zdrave prehrane doista daje rezultate. I ono što je najbitnije je da mi se metabolizam toliko ubrzao da sada u stanju mirovanja on radi puno brže nego prije, što mislim da uopće nije radi. Metabolizam je ubrzan, osjećam se super, mislim da sve govori to da moj muž koji me cijelo vrijeme gleda na dijetama, on ga je rekao, jako sam zadovoljan s ovom dijetom na kojoj si sada, jer u 3 mjeseca nijedanput nisi poludila, poživčanila, povisila ton na mene, tako da je on zadovoljan, to sve govori, znači da sam i ja zadovoljna. Koncept NUPO proizvoda broji sve više zadovoljnih korisnika i u Hrvatskoj. Dokaz tome bit će i priča u našim sljedećim emisijama. Priča o zadovoljnim ljudima koji su baš poput Ane pobijedili u mukotrpnoj borbi sa suvišnim kilogramima.